te vidjaš na televiziji. Dođe li Jadranka? A mogla bi ona. Miro, ne paše ni to, to su male banane, neće zvučiti. Ne pašu banane.
Yeah.
naš Hrvatska Dibro mala, dobro mi živimo. Ona nam je života, mi ju volimo. Hura, nek se ori za svoj rod se Hrvat boli. Hura, sad se čuje Hrvatsko bogjenu. Štovani građani Petropolskih sela, dragi dobrodošli gosti. Zbog odsutnosti jednog vašeg člana, desio se smrtni slučaj, meni je pripala čast da vodim program u vašem mjestu. U ime osnivačke skupštine Hrvatske demokratske zajednice Petropolskog ogranka, sve vas usrdno pozdravljam. Dopustite mi slobodu u ime organizacionog odbora predložiti radno predsjedništvo osnivačke skupštine. U buduće radna predsjedništva birat ćete sami po svojoj volji. U radno predsjedništvo predlažem gospodina Josu Durana Gradac. Gospodina Antu Goretu Kadina Glavica. Gospodina Ivicu Grbavicu Ružić. Gospodina Josu Pavića Pašić. Ljubavno molim članove radnog predsjedništva da zauzmu svoja mjesta. Za sretan početak, danas i ovdje, neka nas nadahnu mirotvorne riječi i zvuci Lijepe naše. Dame i gospodo, predlažem dnevni red osnivačke skupštine Hrvatske demokratske zajednice Petropolskog ogranka. Pod 1. Izbor radnog predsjedništva, što je već učinjeno. Pod 2. Izbor zapisničara. Pod 3. Izbor ovjeravatelja zapisnika. Pod 4. Domaćinovo uvodno izlaganje. I pod 5. Izbor članova izvršnog odbora Petropolskog ogranka Hrvatske demokratske zajednice. Molim vas dizanjem ruku potvrdite današnji dnevni red. Hvala. Dnevni red držimo usvojenim, pa mi dopustite predstaviti našeg današnjeg štovanog gosta.
Gospodin diplomirani pravnik Marko Bekavac, član izvršnog odbora Hrvatske demokratske zajednice. Budući da je prva točka dnevnog reda završena, prelazimo na drugu točku. Izbor zapisničara. Za zapisničara predlažem Dragu Marijanovića. Da li ovaj prijedlog prihvaćate? Hvala. Prelazimo na treću točku dnevnog reda. Izbor ovjerovitelja zapisnika. Za ovjerovitelja zapisnika predlažem Antu Žarkovića, Ivicu Grbavicu. Da li ovaj prijedlog prihvaćate? Hvala. Četvrta točka dnevnog reda, domaćinovo izlaganje. Molim domaćina, gospodina Josu Pavičića, neka se obrati skupu. Braćo i prijatelji, dragi sugrađani, cijenjeni skupe, okupili smo se ovdje u Gracu na ovom prostoru što spada u tlo povijesne Hrvatske. Tu na rubu našeg lijepog Petrovog polja okruženog ogrlicom sela s kućama što svjedoče o vrijednoj tradiciji graditeljstva u Dalmatinskoj Zagori. Ovo naše Petrovo polje okruženo je i ljudima koje najbolje simbolizira crvena kapa, a vidimo ih i ovdje među nama. Pozdravimo ih svih. Ti naši simboli su iz živopisne nošnje i običaj, predmeti naše starine, premda pomalo zaboravljeni, stari ih drže u sjećanju, a poneki u škrinjama, o gredi ili na tavanu, a mladi ih gotovo i ne poznaju. Sve su to simboli našeg naroda, naše kulture, života u ovim prostorima koji traju 1000 godina. Simbol ovoga kraja je i naš velikan Ivan Meštrović, umjetnik priznat i poznat u čitavom svijetu, a štovan od ovoga naroda. Braćo i prijatelji, ovaj vijenac sela razigrano je kolo života i nade, ukrašen je vinogradima i voćnjacima i ispunjen rodnim poljem što je kroz stoljeća krasila ustala sala pšenica, ječam, raž, kukuruz. Sačuvana je u svijesti svakog čovjeka ovoga kraja, bilo da ovdje živi, bilo da su razasuti po gradovima uz obalu, bilo da su otišli u naše sjeverne predjele ili se raselili širom svijeta. Bez obzira gdje živjeli, svaki od nas ovdje i od onih koji su sada daleko, nosi u srcu ovaj krajolik i kulturu ovoga podneblja, nosi u sebi uspomenu na grudu stare hrvatske zemlje. Živi naša starina u pjesmi koja za doduše sve manje čuje, živi ona u ostacima običaja, u pričama o ljepotama i stradanjima našeg čovjeka, o njegovim zgodama i nezgodama. Utihnule su pjesme, zastidili smo se starih običaja, odbacili smo pripovjetke i kola, zaboravili narodnu nošnju. Naša je ogrlica prošarana, izblijedile su zrnca, naši domovi su tihi, sve se manje sreću, djeca, smijeh i plač. A ispred naših kuća može se čuti stalno bač štapa, čime se pridržavaju naši djedovi i bake. Ova ogrlica sela vapi za snažnim rukama, za gromkom pjesmom da nadjača kuckanje štapova po popločanim dvorištima. Tko da utješi srca naših staraca i starica u osami bez sinova i kćeri, što odoše sa ognjišta trbuhom za kruhom? Ni vikati ne mogu, a suze su presušile. Kako da se utješe kad opustiše i polja? Braćo i prijatelji, tako vas zovem jer je ista sudbina svakog od sela, ne samo našega kraja, to je slika naše Zagore, a ništa drukčije nije u drugim krajima naše drage Hrvatske. Odlazi jedna generacija koja je doživjela dva rata, koja je odhranila svu djecu, svoju djecu, kako je znala i umjela, koja je doživjela sve strahote velikih promjena.
U istoj generaciji živjelo je iskustvo Austro-Ugarske države, iskustvo monarhističke Jugoslavije i poslijeratnih promjena i sve strahote jednog staljinističkog nasilja, fizičkog, moralnog i duhovnog terora. Naši stariji bili su ponosni ljudi, imali su snage, bavili su se, borili su se sa burama i škrtom zemljom, borili su se u ratu, ali u ovome miru gdje mira nije bilo. Na zemlju i teškoće življenja na njoj navikli su bili kao i na vlasti koje su uvijek bile nekako tuđinske. Bilo da je tu vlast vršio neko drugi, bilo da su je obavljali domaći ljudi. Nikad naš čovjek nije prigrlio upravljače. Uvijek su se ljudi pitali, a i sada se pitaju, a mi ta pitanja nastavljamo. Što je to s nama? Kako to da uvijek neko drugi vrši tu vlast? Ali kad su i domaći, ne možeš ih prepoznati od puste sile. Braćo i prijatelji, našli smo se ovdje u posebnom povijesnom trenutku koji su zaista rijetki, kao svjedoci i aktivni učesnici jedne velike civilizacijske i kulturne i političke promjene. Ruši se jedno staljinističko carstvo. Strašno uređenje nasilja i torture, jedne velike tame duha. Otpočeo je jedan veliki proces demokratizacije u čitavoj istočnoj Europi, Poljskoj, Čehoslovačkoj, Mađarskoj, istočnoj Njemačkoj, Sovjetskom savezu, Rumunjskoj, Bugarskoj. Kao da nailazi sloboda, a svi gledamo televiziju, slušamo radio i mnogi ne vjeruju, jer kod nas je to uvijek drugačije. Tko da povjeruje svojim očima i pomisli da je istina ono što se čuje. Kovidlac promjena zahvatio je čitavu Jugoslaviju, a sve to na čudan način uz silnu buku i galamu. Gledajte, braćo, evo ga, tu smo se skupili se i sad možemo da se gledamo, da se u čudu pitamo u Petrovu polju, pomolila se sloboda. Evo tu možeš da kažeš da si Hrvat, tu na tlu povijesne Hrvatske. Tu od Solina, Muća, Knina, Nina, Biograda, Šibenika, tu na našem Petrovu polju možeš da se okupiš, da pogledaš zastavu, možeš da kažeš što ti je na srcu. Tu smo se okupili, braćo i prijatelji, dragi sugrađani, da kažemo ne dosadašnjem načinu života. Da kažemo ne strahu i nasilju. Da kažemo ne ropstvu duha i tijela, da kažemo ne pustošenju ovih naših krajeva. Reći ćemo ne jednom političkom sistemu totalitarne vladavine. Reći ćemo ne jednom sistemu jednostranačke vladavine i komunističkoj ideologiji, bez obzira u kom vidu ona dolazila. Čudne su to prilike da su svi slavenski narodi kao da su porobljeni jednom tamom duha. Ali svi se pomalo oslobađaju i mi smo dio jednog širokog slavenskog pučanstva. Braćo i sestre, otvoreno moramo reći da ne prihvaćamo da drugi upravljaju ovom našom grudom, pa makar nam i u najboljoj namjeri dolazili. Sami hoćemo da budemo gospodari na ovom svom tlu Hrvatske republike. Hrvatska je republika, suverena država, mi to kažemo i toga se ne odričemo i ne stidimo. Dragi sugrađani, nalazimo se pred izborima. Oni su 22. i 23. travnja, prva nedjelja iza Uskrsa. Trebamo izići svi na izbore. Sada je pravi trenutak da svaki za sebe, a i svi zajedno, dobro razmislimo što ovo prolazi, a što hoćemo sada. Kome ćemo dati svoj glas? Hoćemo da se u ovom našem kraju izvrši promjena vlasti na miran i demokratski način. Ovaj će narod pokazati ko je i zašto je. Nećemo propustiti priliku. Dragi sugrađani, vrijeme je kratko, ulazimo u izbore, a ljudi su nam puni straha i nevjerice. Vidi se to i ovdje.
u pripreme ovoga skupa. Ljudi su i u pravu, jer dugo je to vrijeme šutnje i klimanja glavom, treba će još vremena. Tko da zaboravi taj period od 48. godine pa dalje? Strašna je to obmana bila. Ljudi su se borili u partizanskom ratu za slobodu. Izborili su bili i izbori su bili neposredno iza rata. Svi su izišli, glasalo se za republiku i izglasali se moje. Nama su svima objašnjavali kasnije da smo se oprli Staljinu 48. godine, a zapravo je tada uveden staljinizam. Zna ovaj narod, oni stariji, dobro da su ljudi bili silom tjerani u zadruge, da su silom u Petrovu polju morali saditi pamuk, a pune kuće djece nisu imali što jesti. Zna ovaj narod kako mu je bilo zabranjeno ići na Veliku Gospu u Sinj. Zna ovaj narod za prisilni otkup vina, pšenice, kukuruza i stoke. Sve je bilo silom. Terorom je utjeran strah u kosti svakom čovjeku, a djeca koja su to gledala iz prikrajka dobro su to zapamtila. Moglo se to i opravdavati za kratko vrijeme industrializacije, ali ta komunistička tortura u drniškom kraju nije imala kraja. Novi val otvoren je 71. godine, kad se ljudi usudiše da zapjevaju po koju pjesmu, da kritikuju sistem vlasti, da zatraže slobodu i urede svoju republiku po mjeri svojih potreba. Ono malo učenih ljudi koji su se našli u Drnišu, obilježeni su bili žigom sramote. Te oznake su putovali za svakim Hrvatom, a svi oni koji ranije nisu bili osumnjičeni, sada su i oni postali. Iz ovoga kraja rijetki su primani u miliciju i vojsku. Ništa od tih stvari ne treba tajiti, ali treba oprostiti. Treba se izmiriti sa svima, a u prvom redu sa prvim susjedom. Treba pružiti ruku pomirenja. Dragi sugrađani, vrijeme je da kažemo što hoćemo. Hoćemo da na tradicijama vlastitog naroda, u koji je uključena materijalna i duhovna kulturna baština ovoga kraja, te na civilizacijskim dostignućima suvremenog svijeta, uredimo Republiku Hrvatsku kao suverenu državu u zajednici evropskih naroda. I posljednji afrički narodi, Crnci u Južnoafričkoj uniji, dobili su slobodu. Zašto se boje Hrvati da sada kažemo što hoćemo? Mnogi se boje da će nešto izgubiti, a ja vas pitam, što će vam i život u strahu? Zbacimo jaram i preuzmimo odgovornost za ono što se dešava kod nas. Ne smije nitko reći, mene se to ne tiče. Imamo odgovornost za sebe i za svoju budućnost. Hoćemo da živimo kao i drugi narodi u Europi. I to zato što to hoćemo, a ne što od nas to netko drugi traži. Dragi skupe, trebamo učiniti sve da prestane iseljavanje iz ovoga kraja. Od 38.500 stanovnika općine Drniš u 61. godini, broj stanovnika pao je 28.081. godini, od čega je 9.000 bilo u inozemstvu ili na radu u nekom kraju izvan općine. Što znači da se prepolovio broj stanovnika za 20 godina. Toga vjerojatno nema nigdje u Jugoslaviji. Siromašan je ovaj kraj, uvijek se iseljavalo, ali se treba reći da je teror koji je zaveden iza 71. godine u znatnoj mjeri ubrzao taj proces, te odvratio mnoge koji bi se bili vratili iz inozemstva ili drugih krajeva. Hoćemo Europu, a naša Europa je na našem Jadranskom moru i u dobroj vezi sa Zagrebom i dalje. Ali ta Europa je u prvom redu u slobodama svakog čovjeka, u slobodi misli, govora, izražavanja, u slobodi rada i stjecanja duhovnog i materijalnog bogatstva. Naša Europa je u garancijama sigurnog i mirnog života za svakog građana naše republike. Naša Europa je tu u mogućnostima da se naša iseljena Hrvatska vrati u svoj
izvorni dom. Odavde je otišlo dosta ljudi, njihove ušteđevine su velike. Naša zadaća je da se obradi ovo polje, ali uz uklanjanje farme kao velikog zagađivača čitavog ovog kraja. Ovom našem Petrovu polju prijeti ekološka katastrofa. Nitko nije siguran što to znači za ovo polje. Naši pređi su čuvali svaki pedalj zemlje. Ne smije se dozvoliti da se olako donose odluke o javnim dobrima. A najveće javno dobro u našem kraju to je ova zemlja. Šteta od takvih investicija bude ponekad veća od bilo kakve koristi, uključujući tu i zapošljavanje. Zalagaćemo se za razvoj vinogradarstva i podizanje kulture uzgoja vinograda i podizanje kulture podrumarstva. Zalagaćemo se za bližu prirodnu suradnju sa susjednim primorskim mjestima. Sadašnje općinske granice i sistem vlasti podijelio je ovaj prostor, a općinu Drniš načinio rezervatom siromaštva, ostavivši ovaj kraj da brine svoju brigu kako umije. A dragi naši sugrađani, tako ne može biti. Ovaj kraj je jedan od rijetkih koji imao više zaposlenih i veći dohodak i prije rata nego sada. Ovaj naš kraj bio je ostavljen nakon ukidanja rudnika Siveć, boksitnih rudnika, te režima koji je uveden iza 71. godine, koji nije učinio ništa dobro ovom kraju, osim što je rastjerao još više ljude. Zatvorenost ovog kraja i slaba suradnja sa Splitom, Šibenikom, Trogirom, Solinom i Kaštelima posljedica je jednog sistema koji je velikim porezima prikupljao dohodak da bi ga po birokratskim metodama velikodušno dijelio drugima. U općinama se formirao aparat ljudi koji nisu ništa drugo radili doli dijelili novac iz fonda za nerazvijene u kojeg su radnici i narod ove naše Hrvatske uplaćivali s namjerom da se pomogne ovom kraju i drugim krajevima da bi se spriječilo iseljavanje. Ti ljudi nisu imali potrebe da se obrate narodu. Njima niko nije potreban. Njihov govor je psovka i vika. Oni su se odvratili od potreba i problema ovoga kraja. Njih zovu janjičari jer su pojeli puno janjaca. Neki vele da bi im trebalo dati vukovu nagradu jer su pojeli krdo janjaca. Dragi sugrađani, vlast treba ostaviti na miru ljude u privređivanju. Bilo da oni sami rade na poljima, bilo u svojim radionicama ili u velikim poduzećima. Ako ih neće ohrabriti, ne treba ih ni sumnjičiti, ne treba im ni prijetiti. Nije normalno da se ljudi stide ako se svojim radom obogate. Zašto da se skrivaju? Kakav je ovo sistem u kome se potiče nerad? U kome je normalno da netko besplatno dobije stan, a ljudi iz naroda ovoga kraja morali su čitav život da rade da bi napravili svoju kućicu. Isti ljudi koji govore u ime radničke klase začepili su usta toj radničkoj klasi. Zauzdali su inteligenciju, uzeli narodno bogatstvo, normalnim proglasili javašluk, bezakonje i stalno osiromašenje ovih naših krajeva. Dragi sugrađani, vrijeme je da se kaže dosta. Nećemo dozvoliti da se rasipa imovina po poduzećima, ustanovama, da se razvlače narodna dobra koja je ovaj narod dao i za koja smo se zadužili u inozemstvu. Nije bila dopuštena kritika rada tih upravljača, tog sistema, zato se moglo to i održati. Zar nije sramota da smo zapali u siromaštvo, a prijeti nam i glad? Zar nije sramota da prosimo po svijetu pomoć poslije 45 godina vladavine jednog sistema koji je ubio dušu i opustoši ognjišta, te rasuo materijalna dobra? Braćo i prijatelji, moramo iz početka. Zalažemo se za izgradnju Jadranske autoceste, a tražimo da prolazi na pola puta između obale i gradova Benkovca, Knina, Drniša, Sinj, Imotski. Zalažemo se za izgradnju autoceste Zagreb-Split. Bez toga nam nema veze sa Europom, ali ni povezivanja s drugim krajevima Hrvatske.
nema ova općina nikakvih svojih posebnih interesa osim interesa čitave Hrvatske, čitave naše zemlje. Što se tiče autoputa, dva put smo mi uplaćivali samo doprinos za ovaj autoput, ali su vlasti imale preča posla, bili su drugi prioriteti. Sad se vidi što je to. Potpuno uništena privreda, nesposobna da surađuje sa Europom i svijetom. Cesta nam je potrebna. Kao što je Jadranska magistrala 60. godina zadržala iseljavanje iz Dalmacije, omogućila život od turizma, ali i sačuvala vezu s europskim načinom života, tako će cesta u sadašnjem vremenu to proširiti i umnožiti. Dragi sugrađani, nećemo mi nikakvu našu posebnu privredu, nikakve naše posebne specifičnosti. Hoćemo da budemo zajedno sa našim primorjem i našom unutrašnjošću. Sve treba napraviti da se ljudi dalje ne iseljavaju iz ovoga kraja, da se ovdje zaposle svi mladi ljudi, a treba učiniti isto tako sve da se ljudi vraćaju natrag iz tuđine i iz sjevernih krajeva Hrvatske. Moramo da kažemo da ne prihvaćamo ovaj način razvoja, da se ljudi koncentriraju samo u velikim gradovima. To donosi velike i teške socijalne posljedice za obitelj, ostavlja osamljene starce na selima, a isto tako osamljenu djecu s ključem oko vrata u gradovima dok im roditelji rade. U Hrvatskoj je ovakva situacija velikih i prenapučenih gradova s ljudima bez stana i s pustim selima naglašenija nego u drugim krajima Jugoslavije. Samo drugi, dragi naši sugrađani, kad se zalažemo za povratak naših ljudi iz drugih krajeva, kad ih zovemo, tražimo od njih da svoju ušteđevnu ulože u razvoj staroga kraja, kako ih dočekujemo? Hoćemo li ih dočekati kao neprijatelje? Hoćemo li ih sumnjičiti i maltretirati? Hoćemo da promijenimo naš odnos prema raseljenoj Hrvatskoj, a vlast koja nije spremna prihvati s ljubavlju i zagrljajem dočekati svoje ljude, nije narodna vlast. Takvu vlast nije nitko ni izabrao. Oni su birali sami sebe. Mi slobodno, ljubazno, puni dobre volje dočekujemo Austrijance, Italijane, Njemce, Ruse, Mađare, a svoje ljude ne, to je nakaradno. Trebamo se postiditi takvih postupaka. Dragi sugrađani, za vraćanje naših ljudi, a interesenata ima dosta, treba pojednostaviti i administrativni postupak za dobivanje dozvola za otvaranje radnji. Iskomplicirali smo zakonodavstvo, pa ga nitko više i ne pozna. Zakoni koje narod ne pozna ni ne postoje. Isto tako za poticanje zanatstva, ali i za otvaranje privatnih poduzeća ili akcionarskih društava, treba drastično smanjiti poreze i doprinose. U ovoj državi se kaže da su porezi niski, a ja vam kažem da ni u tursko doba nisu bili takvi, samo su dobili ljepše ime. Zamislite, na čistu zaradu zanatlija treba da plati što poreza, što doprinosa oko 75%. To je neodrživo. Visoki porezi tjeraju ljude na šverc i bezakonje, na mito i korupciju. Hoćemo niže poreze i da ih tvornica. A brda i polja opskrbljivali su nekada mesom iz Splita, Šibenika i Zadra. Dragi moji sugrađani, u našem gradu treba djelovati kulturno-umjetničko društvo. On mora biti centar i društvenog i kulturnog i zabavnog života ovog dijela Petrova polja. Zato u svrhu trebaju biti uređene i prostorije. Čuje se da tu ima i određenih problema. Svi trebamo podržati osnovnu školu, odati poštovanje prosvjetnim radnicima za strpljiv i nadasve koristan društveni rad. Nije ovaj dosadašnja vlast baš cijenila prosvjetne radnike, jer se nije cijenilo ni znanje, ni nauka, ni umjetnost. Tih i strpljiv rad, pun ljubavi za djecu, izvor je snage društva i osnova njegova postojanja. Došlo je vrijeme, dragi sugrađani, da kažemo, hoćemo da živimo i radimo normalno, da poštujemo jedni druge, da ostavimo sumnje i nevjerce,
da oprostimo i da se pouzdamo u izvornu snagu ovog naroda koji ne može biti uništen. Hrvatska demokratska zajednica utvrdila je program. On je vama poznat, a o njemu ćete još čuti. A ja vas pozivam da se angažirate u ovome vremenu. Trebamo urediti ovu našu zemlju i srediti je kao svoju kuću, otvoriti prozore, ispražiti sve ustajalo i pustiti novo svjetlo. Želimo da budemo svoji na svome, želimo biti dio suverene Hrvatske Republike koja će svojim ustavom, svojim ustrojstvom, organizacijom vlasti, društva i privrede omogućiti slobodan život, miran stvaralački rad, demokratski način rješavanja problema i jednako pravan položaj svih državljana. Živjela slobodna Republika Hrvatska. Čestitam domaćinu na ovakvom ugodnom izlaganju. Molim gospodina Marka Bekavca, člana izvršnog odbora Hrvatske demokratske zajednice Split, da se obrati skupu. Dragi skupe, dame i gospodo i osobe poslušne dužnosti, pozdravljam se u svoje ime, u ime izvršnog odbora grada Splita, za život vašeg mjesta važan čin osnivanja Hrvatske demokratske zajednice, odnosno njenog ogranka za Gradac. Politička kretanja na istoku Europe, promjene u Sovjetskom savezu, sve nam ide na ruku. Samo moramo biti pametni, mudri, složni. Nema oklijevanja. Jer povijest nam nikad neće oprostiti. Tko je od nas ovdje prisutnih mogao i sanjati da ćemo se sastati na ovom mjestu, govoriti o Hrvatskoj, reći da je Hrvat. Govoriti o Hrvatskoj koja je ispaćena i opljačkana, ali još uvijek ponosno je što ima ovdje nas koji nećemo izdati. Sela su nam napuštena, u njima su dimovi davno ugašeni, njive neobrađene, šume izgorjele, Italijanima se more iznajmljiva. Znate, živim u Splitu i svakog Božića, kao i ovdje, idem na Poličku crkvu. Na svakom mjestu u raskršću, bor na kola milice sa automatima. A ovog Božića, drug Rača nam čestita Božić. Drugovima se Isus uvukao u statut. A zašto? Da bi opstao na vlasti. Hvala mu na njegovu Božiću. A prije, na sam spomen Božića, bili smo ismijavani i ispitivani. Savez komunista Hrvatske, stranka demokratskih promjena, sada se tako zovu, sada im je čovjek na prvom mjestu, a gdje im je bio 50 godina? Koji im onda bio na prvom mjestu? Luksuzni automobili, vile, skupocjene vikendice, švicarska banka. Pozivamo Ivu Latina, predsjednika predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske, da nam javno odgovori, zar je zaista smatrao nepotrebnim da se obrati građanima Hrvatske nakon mitinga na Petrovoj gori, na kojoj su se prenijele prijetnje oružjem i hapšenje sa Gazimestana, a dodali još i prijetnju ubojstvom. Ovaj narod mu ne može i neće oprostiti, što kao predsjednik predsjedništva nije uzeo zaštitu, obećao mir i spokojstvo, što nije obranio suverenitet Socijalističke Republike Hrvatske, nego je svoj narod ostavio samog na početničkoj vjetrometini Miloševićevih bojovnika. Članstvo HDZ-a zanimaju upravo mir, spokojstvo, sloboda svih građana Hrvatske. Samo onaj ko cijeni svoju slobodu može cijeniti tuđu i biti njen garant. HDZ to jest i bit će, čuvajući svoju trobojnicu i šahovnicu, svoju latinicu, svoj hrvatski jezik
HDZ čuva svaki stijeg, tuđi jezik i tuđe pismo. Apsurdno, ali eto, govorili ste narodu nakon sabora HDZ-a, imate mu što sada reći, mada sa zakašnjenjem nakon Petrove gore. I sada, kada se pokušava mijenjati zakon o prijelazu državne granice i kretanje na graničnom pojasu, uvlačujući i Jugoslavijsku narodnu armiju u poslove kontrole u dubini od 1000 metara od granične linije. Europa ruši zidove, tko hoće da je nama podigne druže Latin? Ovim putem žestoko protestiramo protiv provokativnog ponašanja SUP-a Zagreb i oduzimanja naljepnica HDS-a, zastavica, trobojki sa grbom i pokretanje prekršajnog postupka protiv 4 koloputera zbog prodaje istih. To je atak na hrvatsku povijest, nju ne damo jer na njezim temeljima gradimo budućnost. Slušam neku večer televiziju i kažu da je Hrvatska dala za nerazvijene, a sami znate koliko smo mi razvijeni, izgraditi objekte za zaposliti 55.000 ljudi, što im vjerujem. Pitam vas ovdje kad se kod nas otvorio neki značajniji prirodni objekat. Nitko se ne sjeća jer ga nije ni bilo. U Splitu ima blizu 20.000 nezaposlenih. Tko će njih zaposliti? Tko plaća mitinge? Tko plaća iz Prištine izvarni vlak na našu povijesnu Petrovu goru, gdje nam dolaze horde Bradonja? Bradon je hodio po hrvatskom tlu i kriče, ovo je Srbija. Ovo je Hrvatska! I bit će dok u nama teče hrvatska krv. Nije kontrarevolucija na Kosovu, već je kontrarevolucija što je Srbija dala dignuti osobne dohotke 44% mimo dogovora. Iako Srbija i Vojvodina ostvarila najveće gubitke, bilježi najveći rast plaća. Hrvatska je pala ispod prosjeka osobnih dohodaka u zemlji. Odlukom SIVA za Jugoslavensku narodnu armiju se izdvaja 3% na svaki proizvod osim mlijeka i kruha. To su ogromna sredstva. Koliko se izdvaja za naše školstvo, za naše zdravstvo? Sjetite se, nedavno u Splitu mladić umre od 19 godina, a koliko ih ima da javnost uopće za to ne zna. Ja vjerujem u našega čovjeka, u njegovu svijest, da će znati tko mu će dati svoj glas, da Hrvatska treba i mora stati zbog kulturnih i razvijenih zemalja Europe. Da naš čovjek neće morati napustiti svoje ognjišta, već da će mu to Hrvatska osigurati, a političar mora dati. Hvala. Neka živi i cvjeta slobodna Hrvatska. Sad će se gospodin Smiljan Relić, predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Drniškog ogranka, obratiti skupu. Poštovani skupe, cijenjeni prijatelji, dragi narode Petropolskih sela. Čast mi je osobno zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti u ime Izvršnog odbora Hrvatske demokratske zajednice općine Drniš. A one koje u ovo vrijeme ručka služba natjerala da dođu ovdje, neka čuju, mislim da neće imati šta ponijeti odavde. Veliko mi je zadovoljstvo što vas vidim ovdje, na ovome mjestu i u ovolikome broju, kao jedan dio od velike mase hrvatskog naroda koji je shvatio poslije 45 godina šutnje da je došlo vrijeme da kaže što misli i što osjeća i da svoju sudbinu kroji svojom voljom i svojom snagom. Nažalost, sada smo svjedoci napada na Hrvatsku demokratsku zajednicu, napada na sve nas koji mislimo hrvatski, na nas koji želimo dobro ovome narodu i ovoj republici, napad je na nas koji smo se javili kao sjeme niklo iza onih koji su ga posijali, počevši od Ante Starčevića preko Stjepana Radića i pripadnika Hrvatske ljevice od početka rata pa na ovamo, pa do pripadnika Hrvatskog proljeća. Govoreći o Hrvatskom proljeću, govorimo o onome što je ostalo hrvatskom narodu kao simbol teških borbi, kao simbol izgubljene bitke i kao simbol progona i šutnje.
Vrijeme šutnje i progona bilo je vrijeme razmišljanja i pribiranja. Vrijeme jačanja za ovo doba koje traži jake pojedince posebno je da podnesu teret moralnog i političkog oslobađanja. Znamo od kuda ti napadi dolaze i mi im odgovaramo. Vaše vrijeme je prošlo. Vi ne možete ovome narodu ponuditi ništa novoga. 45 godina ste govorili jedno, a provodili drugo. 45 godina ste se deklarirali kao avangarda naroda, a to nikada niste bili. Nikada ovaj narod i njegova dobrobit nije bio vaš cilj. Vas je u prvom redu zanimao vaš osobni probitak i uspjeh. Karijere ste gradili preko leđa hrvatskog naroda i preko cijelog hrvatskog teritorija. Interesi naroda su za vas bili utopija. Pa i sada kada se drugačije zovete i kada na svome kongresu skidate obilježje o koja se kunete, sve u cilju da podvalite narodu, mi vam ne vjerujemo. Jer ljudi koji su među vama su isti i znamo da se ne mijenjaju, a zato su dokaz i sve ove metode. Mogu li narodu nuditi demokraciju oni koji su znali za postojanje i Golog otoka, i Stare Gradiške, i Lepoglave, i za postojanje UDBA među našim iseljeništvom, i koji ste nas zatvarali jer smo voljeli i naš Marjan, i naša Gabana, i našu vilu Veleptu. Možete li sada poslije svega reći da mislite ozbiljno? Pa šta ste onda radili i mislili proteklih 45 godina? Mogu li oni koji su sa vama u koaliciji reći da Hrvatskoj treba malo sreće i to istaći na plakatima, kao da ste vi i oni pozvani da Hrvatskoj dijelite sreću? Ovoj Hrvatskoj će narod sam donijeti sreću, ali samo onda kada se oslobodi stega koje su ga davile 45 godina. Narod će sam najbolje naći svoj put. Ovome narodu ne trebaju oni koji će govoriti u njegovo ime. Ovaj kraj i ovi vrijedni i pošteni ljudi su svjesni ovoga trenutka koji je prag nove povijesti. Povijesti koju ćemo sami pisati i o kojoj ćemo sami odlučivati. Povijesti u kojoj ćemo mi biti svoji na svome. Na ovome tlu koje je od prvoga Hrvata i tuge i buge bilo Hrvatsko i koje će tako i ostati. Neće ovo ime promijeniti ni Gazimestan, ni Kninsko Kosovo polje, ani Petrova gora, ni general Srbin koji traži hapšenje generala Hrvata, ni one horde Bradonja koje ovuda hodaju i viču ovo je Srbija, ovo je Hrvatska, gospodo. Ovo je Hrvatska, gospodo, i u njoj mogu živjeti samo oni koji su je spremni poštivati i uvažavati, a takve ćemo i mi prihvatiti. Oni koji narodu prijete sa odlaskom u šumu nisu ovdje dobro došli, jer naš cilj nije i neće biti bratoubilački rat kao što bi takvi htjeli. Ne dozvoljavamo im da tako govore o nama, jer naša trobojnica i naš grb nisu simboli inicijatora bratoubilačkog rata, već simboli hrvatskog naroda koji taj grb i trobojnicu nosi vjekovima. A zvijezda na toj istoj trobojnici nije obilježe ovoga naroda, već stranačko obilježe. I to obilježe stranke koja je na vlasti i koja će teško dati vlast, ali koja mora biti na to spremna jer njezno je vrijeme odavno prošlo. Zbog toga, dragi prijatelji, budite ponosni na obilježja svoga naroda. A stranačka obilježja ostavimo strankama, kogod one da jesu, pa tamo se raduju Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Istina je da Hrvatska demokratska zajednica želi da bude vaša stranka. Tako želimo da i vaša obilježja budu i naša obilježja. Mnogo je toga što bi se još moglo reći, ali ja bih završio sa jednom željom. Da shvatite da je Hrvatska demokratska zajednica stranka kojoj je cilj hrvatski narod i Hrvatska suverena država. Hvala. Poštovano predsjedništvo, cijenjeni skupe, dame, gospodo ili bolje braće i sestre. Ja sam član inicijativnog odbora HDZ-a za Solin i u njihovo ime prenosim vam najiskrenije pozdrave i najbolje želje. Danas, u ovo vrijeme, ovim prijelomnim trenucima za hrvatski narod, ja bih vas podsjetio da nakon 9 stoljeća za slobode, hrvatski narod prvi put ima povijesnu prigodu da svoju sudbinu uzme u vlastite ruke i da se kao punopravan i jednako vrijedan narod nađe u društvu kulturnih naroda zapadne Europe
gdje je prirodnom mjestu. Ovo područje predijeli između rijeka Krke i Cetine, najstarija su kolijevka hrvatskog naroda. Ovdje su vladali naši narodni vladari sve do kralja Zvonimira, odnosno do zadnjega narodnog vladara Petra Spašića. Od tada naš hrvatski narod prolazi kroz mračni tunel i trpi udarce susjednih naroda, neki bi rekli bratskih, a što je posebno žalosno zadnjih desetljeća i od pripadnika vlastitog naroda, nositelja totalitarnog komunističkog režima. Danas, ovih dana baš, nazire se izlaz iz mračnog tunela kroz koji hrvatski narod stoljećima prolazi. Nazire se jedna svjetlost, svjetlost koju bih ja nazvao sloboda. I zato reći ću samo dvije riječi iz Biblije, neka bude svjetlost, neka bude sloboda hrvatskom narodu. Hvala. Dame i gospodo, dopustite mi da najavim petu točku dnevnog reda, izbor članova izvršnog odbora Petropoljskog ogranka Hrvatske demokratske zajednice. Budući da nemamo mnogo vremena za tajno glasanje, ovaj put to ćemo obaviti dizanjem ruku. Za članove su predloženi iz Graca Jakov Duran, Božo Vidović, Mile Pastulović, Josip Duran, Ante Vidović, Moseć, Strunje Marinko, Nediljko Eles, Ivan Eles, Ružić, Tiho Pijuk, Frane Bojčić, Ivica Grbavica, Kadina Glavica, Ante Goreta, Slave Goreta, Ivan Goreta Rudi, Pađić, Josip Pavičić, Ante Žarković, Otavice, Damir Gabrić, Ante Gabrić, Braslav Reljanović i Kričke Zvone Đale. Da li ovaj predlog prihvaćate? Hvala. Želi li se neko od prisutnih javiti za riječ? Dobro. S time završavamo ovaj današnji skup uz zvuke Lijepe naše. Ustani bane, jedna ću čuvu,
brane, jeda čižu. Ustani brane, Hrvatska te zove, zove, ustani.